Možete staviti 10 grama suhog kvasca, ali bolji rezultat ćete dobiti sa 25 grama svježeg kvasca. 10 grama šećera, 100 grama glatkog brašna, 2 decilitra mlijeka. Mora biti mlako, ne smije biti vruće. Ostaviti 10 minuta na sobnoj temperaturi da kvasac nadođe. 200 grama pire krumpira. Ja sam koristio onaj od dan ranije što mi je ostao. Znači potpuno ohlađen iz hladnjaka. Pire inače radim sa malo maslaca, kiselog vrhnja i mlijeka. Googlajte ili u YouTube tražilicu upišite pire krumpir Sašina kuhinja i pogledajte rezultate pretrage. Jedan decilitar suncokretovog ulja, nemojte smanjivati količinu ulja. 500 grama istog brašna i 10 grama soli. Dodati polovicu brašna. Pa opet dodati polovicu brašna. Na kraju dodajte preostalo brašno. Tijesto nije ljepljivo i prilično je čvrsto. Ako ste sve učinili kako treba, količina koju ćete dobiti je oko 1130 grama. Dodati vrlo malo brašna u posudu i po tijestu. Pokriti i ostaviti 45 minuta na sobnoj temperaturi. Tijesto podijeliti na 15 jednakih dijelova ili loptica. Svaka loptica ima oko 75 grama. Premazati razmočenim jajetom i posipati sa sezamom. Ostaviti 15-20 minuta da se udvostruči. Sada peći oko 25 minuta na 170 stupnjeva sa uključenim ventilatorom na vrući zrak. Bez ventilatora peći koju minutu dulje na istoj temperaturi. Ova peciva su savršenog okusa i sama po sebi, ali uvijek je bolje kada nešto dobro stavite unutra. Nakon 48 sati pogledajte koliko sam je ostavio. I dalje je mekano i zaista ukusno. Ispod svakog videa niže u opisu je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u videu.